Novu vlast očekuje Evropska unija, NATO, a posljednjih dana slaže se mozaik novih parlamentarnih većina. A već su počeli špekulacije o budućim ministrima i premijerima na entitetskom i državnom nivou. Ko bi mogao na najznačajnije funkcije, a ko ipak nije zainteresovan, provjerio Kenan Ćosić. Sutrašnja sjednica Narodne skupštine Republike Srpske donijeće odgovor na pitanje od $1 milion. Hoće li SNSD imati u ovom mandatu 4 ili će ostati na 3 mandata u klubu Srba državnog doma naroda? Ukoliko bude 4, svakako izvjesno učešće SNSD-a u budućem sazivu vijeća ministara bit će i 100% garantirano. Mi ćemo već u četvrtak, vjerujemo, imati 4 delegata, što je nezaobilazni faktori za formiranje same vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. No i sa 3, uz stabilno partnerstvo sa HDZ-om BiH, suludo je očekivati da vlast bude formirana bez Dodikove stranke, pa čak i ako suha matematika bude govorila drugačije. Čini mi se da će to biti SNSD, odnosno siguran sam da će biti SNSD što se mene tiče, a s druge strane u federaciji to je ova koalicija koju danas imamo ovdje. Teško da će se moći izbjeći SNSD i to je nešto, neka naša realnost koju trebamo prihvatiti i ispoštovati. Već su krenule i špekulacije o mogućim kadrovskim rješenjima za novo vijeće ministara. Tako bi na čelo umjesto Zorana Tegeltije mogla doći Čovićeva uzdanica, poražena u utrci sa Željkom Komšićem za predsjedništvo, Borjana Krišto. Financije bi od istrošenog HDZ-ovog Vjekoslava Bevande mogao preuzeti aktuelni predsjedavajući Zoran Tegeltija, mada ni to nije sasvim sigurno. Ono što je izvjesno je da na čelu vanjske trgovine i ekonomskih odnosa ostaje SNSD-ov Staša Košarac. Kao glavni kandidat za novog šefa diplomatije, jučer je u medijskim natpisima osvanuo Denis Zvizdić iz Naroda i pravde, no on je to ubrzo demantirao. Moj stav je već poznat. Nisam zainteresiran niti za poziciju ministra vanjskih poslova, niti za bilo koju drugu poziciju u vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Nerealne su izjave stranaka iz Republike Srpske da će dobiti ministarstvo financija i ministarstvo vanjskih poslova ili da će dobiti bilo koji drugi paket. Potrebno je sačekati i uvjeriti se da su želje stranaka iz Republike Srpske jedno, a realnost drugo. Dodik je već iznio želje. Mogućnosti će, kaže, biti jasnije nakon razgovora i sa Osmorkom. Mi smo zainteresovani, naravno, da dobijemo mjesto ministra inostranih poslova. Vjerujemo da je to, da to pripada nama, zato što je dosadašnji ministar bio iz bošnjačkog naroda, a pošto je predsjedavajući savjeta ministara iz hrvatskog, trebalo bi taj jedan označeni resor da pripada nama. Ukoliko SNSD u pripadnu vanjski poslovi, nezvanično Turković bi trebao zamijeniti trenutni ambasador BiH u Hrvatskoj, Aleksandar Vranješ. Također, aktuelni ministar saobraćaja i veza Republike Srpske, Nedeljko Ćorić, mogao bi taj resor preuzeti na državnom nivou. Pozicija oko koje su sve češće špekulacije je i premijerska u federaciji. Ukoliko sporazum Osmorke i HDZ-a opstane, pominje se da bi na to mjesto ponovo mogao sjesti čelnik SDP-a, Nermin Nikšić.